Dobro jutro. Online live TV Croatia. Danas se javljamo s Poljuda. Online live TV Croatia i regionalni program za Dalmaciju jug. Čestita Hajduku 110. rođendan. I kompletni online live TV Croatia. Danas ćemo obraditi Hajduka slavljenika. Nalazimo se na Poljudu, pa krenimo u obilazak. Čestitke Hajduku! Splitski dnevni džir. Kompletna emisija danas je posvećena Hrvatskom nogometnom klubu Hajduk koji slavi danas 13. veljače 2021. 110. rođendan i nalazimo se na Poljudu. Temperatura je nula, osjet je minus 8. Najhladniji dan ove godine. Temperatura je nula, osjet je minus 8. Online, live TV Croatia. Čestitamo Hajduku 110. rođendan na današnji dan. Čitat ćemo pjesme. Bila boja. Bila boja, boja je boja. Bila boja je najbolja na svijetu i nitko mi ne može reći da nije tako. Boja bila, boja je boja. Bila boja je najbolja na svijetu i nitko mi ne može reći da nije tako. Daleka obala. Još jedno. Još jedna pjesma Čas Hajduku 110 godina. Tu ispod Murve stare domu je bio prvi. Kraj nje je svoje slavno ime on dobio. Hajduk je ponos grada. Uz placi Marijan je gdje Hajduk s loptom vlada. Split znade cijeli svijet, tradicije slavu nosi zbog mora i sunca znak. Pa bijelo plavoj njegovoj boji Hajduka pozna svak. Visoko nosi ime što mladost mu je dala i vjerna svome gradu zauvijek ostala. Mišo Kovač. Thank you.
bit će teško danas obradit, a za Hajduka nije nikad teško. Teška medara. Skinio sam rukavicu, smrzla mi se rukavica, minus 8 temperatura. Osjet je minus 8, inače je nula. Splitski dnevni džir. Rođendan Hajduka, 110 godina. A nastavljamo dalje u obilazak. Live TV Croatia, splitski dnevni džir, 110 godina Hajduka, nalazimo se na Poljudu u Splitu, 13. veljače 2021. Hajduk je osnovan 13. veljače 1911. Ovo su pomoćna igrališta od Hajduka. U daljini se vidi Marijan. Kaštelanski zaljev. Ovo vam je kineski zid. Obitelj Dvornik u ovom kineskom zidu je odrasla, živila. Ima čuvena pisma "Pogled sa kineskog zida" od Ina Dvornika. Vidi se Marijan, riva i stadion, sve se vidi. Online Live TV Croatia. Malo ćemo vas upoznati. Znači, danas je rođendan 110 godina Hajduka. Nalazimo se na Poljudu. Online Live TV Croatia, pa krenimo. Hrvatski nogometni klub iz Splita. Hajduk, najveće sportsko društvo u Splitu. I jedno od većih u Hrvatskoj. Domaće utakmice igra na gradskom stadionu u Poljudu.
Kroz bogatu povijest klub je osvojio 18 prvenstava u 5 država. Petnaest kupova u dvije države i 5 super kupova u jednoj državi. A najveći evropski uspjesi su mu 3/4 završnice Lige prvaka, te po jedna poluzavršnica Kupa UEFA i Kupa pobjednika kupova. Gradski stadion Poljud poznat je pod nadimkom Poljudska ljepotica. Nalazi se u splitskoj četvrti Poljudu na sjeverozapadu grada, na mjestu gdje je nekad bilo ljekovito blato. Ovo je pogled na Loru, crkvu. Mornar. Ovdje imamo lijepi grafitoli, bazeni. Stadion Poljud izgrađen je 1979. u sklopu izgradnje sportskih objekata 8. mediteranskih igara i otvoren je 12. rujna 1979. Znači, stadion može primiti oko 35.000 gledatelja, izvorno 50.000, znači to je izvorno, to je bio kad se napravio. A godine 1982. na utakmici sa Dinamom bilo je oko 55.000 posjetitelja, po nekim procjenama 65.000. Stadion je napravio arhitekt dr. Boris Magaš. Dimenzija igrališta 105.68. Stupnjeva, ali osjet minus 8, ledu mi ruke kroz rukavice. Ovo je najhladniji dan ove godine u Splitu. I baš na rođendan Hajduka, 110. rođendan Hajduka. Sada je sve bijelo, sve je bijelo. Znači, pada na Klisu, Dugopolju, vjerovatno, snijeg. Online live TV Croatia, splitski dnevni džir, 110 godina Hajduka. Pa ćemo sljedeću pjesmu pročitati. Bili su bili,
vrhovi planina, bila je košulja hajdučkoga sina. Ruke ćemo skupa za bile dići, ko jedno srce za hajduk ćemo biti. Bila i plava, skladna je boja, to je simbol majstora s mora. Ruke ćemo skupa za bile dići, ko jedno srce za hajduk ćemo biti. Ponos je grada poznat po svitu i uvijek vjeran svom rodnom Splitu. Bili su bili vrhovi planina, bila je košulja hajdučkoga sina. Dubrovački trubaduri, online live TV Kreša. Sada se nalazimo na sjeveru. Ovo vam je sjever poljudske ljepotice. Sjever najvatrenijih torcida. Splitski dnevni džir. 13. veljače 2021. 110 godina Hajduka, nogometnog kluba iz Splita. Malo povijest. Šime Rauning. Šime Rauning zabio je prvi gol za Hajduk. Poznata je to činjenica, zabio ga je klubu splitskih Talijanaša Calcio Spalato 11. lipnja 1911. godine. Hajduk je pobjedio 9-0, a Raunigov se gol koljenom prepričava sve do dana. Makar sam Raunig je poslije kazao kako je gol zabio pod koljenicom, a ne koljenom. No tko je zapravo bio Šime Raunig? Strijelac prvog gola u povijesti bijelih. U potrazi za odgovorima otišli smo do Viške 16 u Splitu u posjet njegovom sinu Ivanu, poznatom splitskom baletanu, poslije modnom kreatoru i koreografu. Njegov otac Šimun Raunig iz Klagenfurta je dobio državnu stipendiju. Bila je tada Austrija, a potom je došao na dužnost u Makarsku. Tu je upoznao moju nonu Mandinu Babić iz Makarske. Oženili su se, imali 8 dice, među kojima je moj pape Šime, počeo nam je priču Ivan Raunig. Premda se dugo pričalo,
kako je Šime Raonik prvi gol u povijesti Splitskog kluba zabio koljenom, sam Raonik je opovrgnuo takvu priču i priznao kako je loptu udario pod koljenicom, a često je, što je zabilježeno i na fotografijama, demonstrirao kako je zabio taj povijesni pogodak. Ante Žanetić u Hajduk došao za odijelo, cipele i 3 košulje. Online Live TV Kreša, Splitski dnevni žir, 110 godina Hajduka. Nalazimo se na sjeveru poljuske ljepotice. Ante Žanetić rođen je 18. studenog 36. u Blatu na Korčuli. Odigrao je za Hajduk 114 prvenstvenih i 16 kup utakmica. Postigao je 11 golova u prvenstvu i 7 golova u kupu. Za Bijele je igrao zime 55. do ljeta 61. Bio je standardni prvotimac, omiljen kod navijača. I za Jugu je zabilježio 15 utakmica, 2 gola. Redovito je bio među najstarijima. I Žanetić je vlasnik prestižne zlatne olimpijske medalje iz Rima 60. kao i Andrija Anković, Aleksandar Kozlina i Zvonko Bego. Međutim, bio je jedini igrač Hajduka u reprezentaciji Juge koja je u Parizu na prvom prvenstvu Europe osvojila 2. mjesto iza Sovjetskog saveza. Online Live TV Kreša, Splitski dnevni žir. To 10 godina Hajduka. 13. veljače 2021. Frane Matošić. Nenadmašni golgeter Hajduka, najefikasniji u povijesti bijelih. Prava tvornica golova. Dakle, statistika, 739 utakmica, nastupa, 729 golova, 268 nastupa u prvenstvu, 177 golova u prvenstvu i 16 prvenstvenih sezona odigrao. Frane Matošić. Ljubo Benčić, 353 utakmice, 355 golova, 71 prvenstvena utakmica, 43 prvenstvenih golova. Vlade Kragić, 354 utakmice, 266 golova. Leo Lemešić, 491 utakmica, 455 golova. Hajduk iz 1999.
30. je izgledao ovako. Veljko Poduje, Ante Bonačić, Anđelko Marušić, Miroslav Dešković, Vladimir Kragić, Bartul Čulić, Leo Lemešić, Dušan Gusina, Ljubomir Penčić, Marko Mikačić i Ante Bakotić. Pa nastavimo dalje. Online Live TV Croatia. Andrija Anković, 326 utakmica, 250 golova. Petar Nadoveza, 460 utakmica, 296 golova. Online Live TV Croatia, 110 godina Hajduka, a nalazimo se na Poljudu. Splitski dnevni džir. Danas je čestitarska emisija. Čak 110 godina je doživio Hajduk. Hajduk živi vječno. 13. veljače 1911. Davno je to bilo. Sljedeći je Slaviša Žungul. Žungulu je oženjen je Amerikankom Lorencom s kojom ima kćer Sašku i sina Marka. Zanimljiva je priča o njegovoj djeci. Prije 11 godina, prije 15 godina kada smo radili intervju, kazao mi je da je Saška na njega jer je svestrena sportašica, da ima crni pojas u karateu, pliva, jaše, konje, dok je Marko više na mamu i da su mu svega najdražim kompjuteri. Marko je tada imao 15 godina, danas studira, pogađajte, računarstvo. Saška je pak studentica medicine, 3. godina. Žungul obitelj. Jedan od najvećih obožavatelja Slaviše Žungula bio je Toni Kukoč. Sjećam ga se dok se muvao oko Hajduka po starome plasu. Poslije je kazao da je dres sa brojem 7 izabrao po uzoru na mene. Jako sam ponosan zbog toga. Toni je veliki sportaš svjetskog ugleda, ukazao mi je ogromnu čast. Koji su igrali u Hajduka. Njihov učinak u prvenstvima. Senijad Ibričić, 35 golova, Bosna i Hercegovina. Skoko, 21 gol, Australija. 17 golova, Sar, Liberija, Sobotka, Jugoslovačka. 16 golova, Turković, Bosna i Hercegovina. 13 golova Bartolović, Bosna i Hercegovina. 11 golova Munoz, Urugvaj. 10 godina Crnat, Rumunjska. 6 golova Hibić, Bosna i Hercegovina. Hrgović, Bosna i Hercegovina. 5 golova Pačo, Albanija. Verpakovskis, Latvija. 4 gola Demirović, Bosna i Hercegovina. Radčenko, Rusija. 2 gola Abazi, Albanija, Biščević, Bosna i Hercegovina, Mujđa, Bosna i Hercegovina, Panđa, Bosna i Hercegovina, Sedlovski, Makedonija. I po 1 gol za Hajduk, stranci, Bohata, Čekoslovačka, Cimirotić, Slovenija, Damjanović, Bosna i Hercegovina, Fileković, Slovenija, Horvat, Australija, Islami, Makedonija, Jažić, Kanada, Jeslinek, Čekoslovačka, Lavrić, Slovenija, Markovac, Australija, Paraiba, Brazil i Weber iz Belgije.
Napomena, riječ je o strancima koji su u trenutku kada su igrali u Hajduku bili državljani drugih zemalja. Temperatura 0, osjet minus 8. Ledeno u Splitu, najhladniji dan ove godine. Teška ledara. Ali danas je rođena Hajduka i obilježit ćemo ga svečano. Online Live TV Croatia, Splitski dnevni žir. Toliko je ledeno da kroz rukavice prolazi led. Ali dobro. Sad ćemo nastaviti online live TV Croatia. Nastavljamo dalje. Online Live TV Croatia, Splitski dnevni žir. Subota, 13. veljače 2021. 110 godina Hajduka, sretan rođendan. Dana, 13. veljače 1911. godine, službeno je osnovan klub odobrenjem carskog namjesništva u Zadru, a i na inicijativu četvorice Spličana praških studenata Fabijana Kaliterne, Vjekoslava Ivaniševića, Lucijana Stele i Ivana Šakića. Uz pomoć Vladimira Šore i profesora Josipa Barača, koji je klubu nadjednio ime Hajduk, ime koje do dan danas ponosno nosi. Hajduk je u svojoj povijesti ukupno 18 puta bio prvak države. Znači 18 puta je bio prvak u 5 država. I 6 puta, znači od tih 5 država, u Hrvatskoj je bio 6 puta prvak. 15 puta je bio pobjednik nacionalnog kupa. I 5 puta pobjednik Superkupa. Uspješno je sudjelovao i u europskim natjecanjima igrajući 2 puta u polufinalu i 7 puta u četvrtfinalu. Godine 1950. ostvario je jedinstveni uspjeh osvajanjem prvenstva bez izgubljene utakmice. Hrvatski nogometni klub Hajduk, a u razdoblju od 1972. do 1977. godine osvojio je 5 nacionalnih kupova uzastopno, što nije uspjelo niti jednom drugom klubu u državi. Evo imamo goste, nogometni klub Rudeš. Vjerovatno danas igra sa HNK Hajdukom drugom momčadi, vjerovatno. Pa baš na današnji dan, dobro.
Stigo Rudeš, bivši prvoligaš. U 110 godina dugoj povijesti, prva momčad od Hajduka nastupala je na svim kontinentima, igrajući u više od 60 svjetskih država i u više od 500 gradova. Evo stiže nogometni klub Rudeš. Znači imaju utakmicu sa Hajdukom, drugom momčadi. Online live TV Croatia. Uživo dolazak. Igrača Rudeža iz Zagreba. Uživo prenosimo dolazak igrača Rudeša. Sa drugom momčadi Hajduka, druga liga. Online live TV Croatia, splitski dnevni džir. O bogatoj povijesti kluba svjedoči više od 1500 trofeja koje su osvojile razne kategorije i generacije Hajduka, a koje ponosno čuvamo u našim vitrinama, trofejnim dvoranama na stadionu. Online live TV Croatia, splitski dnevni džir, 110 godina hrvatskog nogometnog kluba Hajduk. Sa vama je Boris Vicenzo Dalmatino. Pogled na Kaštelanski zaljev, pogled u ratnu luku Lora, pogled na Marijan i slavljenika 110 godina hrvatski nogometni klub Hajduk. Znači, hrvatski nogometni klub Hajduk. Thank you.
gradiću Spljetu 13. veljače 1911. godine aktom broj 2045 ishođenim od autonomskog namjestnika u Zadru bit će potvrđena društvena pravila Hrvatskog nogometnog kluba Hajduk. Vrijeme u kojem je rođen, krilo u kojem je odnjegovan, ime koje je dobio, preodredili su mu sudbinu i usmjerili životni put, onaj jedan jedino pravi. Hajduk, ime iz legende, ime mitsko i stvarno, značilo je patriotski prkos, hrabrost i bunt grada, kraja i naroda, potlačenog ali nepokorenog. Shvaćen od vlasti kao pomodarstvo, mladalački prolazni hir, novotarija, engleska izmišljotina zvana fotbal, od grupe splitskih studenata preko Praga uvezena u rodni im grad, taj će fuzbal značiti više i uvijek sve više od nedjeljnih razonoda na prašnjavoj krajevoj njivi, igralištu, ujedno i vježbalištu austro-ugarskog infanterijalskog garnizona. To igralište je najomiljenije okupljalište svih slojeva pučanstva iz pretežno težaškog provincijalnog gradića i okolice. Taj tvrdi nabijeni zemljani teren primit će sjeme i pustiti korijene za buduća neka izrastanja i listanja. Novo društvo Hajduk, imenom što posjeća na junaštvo, nastalo u otporu i borbi protiv svih mogućih tlačitelja i porobljivača, okupljaće rodoljubivo građanstvo i poticati ga na otpor crno-žutoj monarhiji, osiljenoj i favoriziranoj stranci Italijanaša. Godina Hajduka. Online live TV Croatia, splitski dnevni džir. Ponosi grada Splita, tako te slavi jedna od pjesama što se izvijaju iz mnogo ljudnog zbora tvojih vjernih navijača, prijatelja nogometa doma i posuda. Bio si dite Splita, jesi i sada njegov ambasador, kao i zemlje naše, u kojoj si bio, jesi takmacen, suparnikom, pobjednikom i pobjeđenim, ali cijenjen i poštovan. Posuda, kao da si doma, jer doma si tamo gdje prijatelja imaš i gdje poslije boja, kruh i sol umačeš. Mnogo se može steći u 110 godina življenja i stekao si, a zasluga je to brojnih generacija svijetlih likova, igrača, učitelja, rukovodilaca, sve to skupa je Hajduk. Prohodit će i dalje vrijeme i mi, a ti ćeš vječno ostati i u dolazećim naraštajima potvrđivati se i oduživati se. Mlad si Hajduče, 110 godina ti je tek. Online live TV Croatia, splitski dnevni žir, 110 godina Hajduka, 13. veljače 2021.
Samo me je Boris Vičenco domani.